Draga braćo i sestre, dragi vjernici, ovih dana Papa Franjo ima audijenciju jedne grupe iz Latinske Amerike. Jedan poznati pjevač tada je zapjevao pjesmu i pjevala je cijela dvorana. A pjesma zapravo govori o ravnodušnosti, gdje je pjevač govorio ili pjevao: o Bože, daj mi samo da ne budem ravnodušan naspram rata koji vlada u svijetu, naspram tolke gladi, tolke nepravde. I cijela dvorana je pjevala pjesmu, a Papa Franjo je sklopio oči i kao da je razmišljao. I nekako upravo mi ta pjesma i te riječi otkrivaju pontifikat Pape Franje. Ako išta, onda ovaj papa nije bio ravnodušan. Pokušao na sve načine rješavati i rješava ljudske probleme uz pomoć gospodina Isusa Krista, uz pomoć molitve i mira. Evo, tu je dimenziju papa uveo u ovu modernu crkvu. Ne biti ravnodušan naspram malog čovjeka, naspram odbačenog čovjeka, onoga bezimenog, onoga koji je u zatvoru, u psihijatriji, onoga koji je na periferiji ili narodi na koji su na periferiji. Mi mislimo da papa samo mora posjetiti europske narode, ali ovaj papa išao i na periferije svijeta i govorio je o miru, o solidarnosti, o pravdi. I doista, možda je to bit života, da nisam ravnodušan. Papa Benedikt XVI govorio je da je rak rana našega vremena ravnodušnost. Briga me za Boga, briga me za druge, jedino sam ja sebi važan. Pa donekle prema sebi možeš biti ravnodušan. Evo, zato to je možda najvažnije u životu. I tvoj život će imati smisla ako dođeš čak u starost, a nisi ravnodušan. Znači, i dalje ti smeta, i dalje želiš pomoći nekome, želiš ukloniti nepravdu, želiš pomoći onome koji je bez ikakve pravde, koji je ugnjetavan, koji je odbačen. I to je možda bit i duhovnog života. I zato nas Isus i poziva, pa i proziva da ne budemo mlaki. On kaže: oda si vruć ili hladan. U prijevodu to znači: nemoj biti ravnodušan, nemoj biti mlak, budi vruć, dopusti da te dira nešto. Jer ljude kad nešto dira, onda oni su živi, oni se pokreću, oni pokreću svijet. A ljude koje ništa ne dira, oni ne mogu ništa promijeniti. O gospodine Isuse, daj mi samo tu milost da ne budem ravnodušan, već da uvijek mogu otvorenim očima srca i duše gledati, promatrati ovaj svijet i biti jedna promjena prema boljem u ovome svijetu.